Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme podrugivali se Isusu glavari s narodom. Druge je spasio, neka spasi samoga sebe, ako je on Krist Božji izabranik. Izrugivali ga vojnici, prilazili mu i nudili ga octom govoreći, ako si ti kralj židovski, spasi samoga sebe. A bijaše i natpis ponad njega, ovo je kralj židovski. Jedan ga od tih obješenih zločinaca isto pogrđivao, nisi li ti Krist, spasi sebe i nas. A drugi ovoga prekoravaše, zar se ne bojiš Boga ni ti koji si pod istom osudom? Ali mi po pravdi, jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Onda reče, Isuse, sjeti mi se kad dođeš u kraljestvo svoje. A on će mu, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, Crkva nas tako revno poučava mnogim kršćanskim tajnama, mnogim kršćanskim istinama. Stavlja nam pred oči posebne trenutke povijesti spasenja uobličene u obliku blagdana i svetkovina, kako bi slaveći te posebne trenutke intenzivnije promišljali neke vrijednosti koje ne samo da su bile značajne u vrijeme nastanka, nego su, usudio bi se reći, važnije upravo danas, nakon vremena, nakon događaja. Mi kršćani današnjeg vremena živimo od svjedočenja i sjećanja drugih. Može li se bilo tko od nas pohvaliti da je svjedočio Kristovom raspeću i smrti na Golgoti? Sigurno da ne može. Najviše što bi netko mogao reći da je pogledao sličan film, pročitao Sveto pismo ili neku knjigu ili čuo pouku od nekog starijeg. I na tome ostaje. Upravo te pomalo nesigurne stvari ili svjedočenja, jer nemaju onog osobnog utemeljenja, stavljaju nas u situaciju apostola Tome, koji kada je čuo svjedočenje drugih da je Krist uskrsnuo, nije povjerovao, nego je rekao, sve dok osobno ne stavim prst u njegove rane ili ruku u njegov probijeni bok, neću povjerovati. Kada mu se Isus ukazao i kada mu je pružio ruku da stavi svoj prst u njegove rane i kada je Toma tek tada povjerovao, govoreći Bog moj i sve moje, onda je Isus jako znakovito rekao, Toma, povjerovao si jer si me vidio, ali još blaženi oni koji ne vidješe, a vjeruju. I tu se, brate i sestro, postavlja jedan izazov svakome od nas. Koliko pred stvarnostima
u kojima se Bog pokazuje u svjedočenju drugih, moja vjera jača, moja vjera raste, moja vjera donosi plodove. Netko će pomisliti da je plod dobre vjere neko čudo ili neka ustrajnost. No, očiti plod vjere je prvenstveno pouzdanje i jednostavnost života. Mogućnost po kojom će Bog, iako nama očima nevidljiv, ipak strujiti našim životom. Poticati nas na dobre stvari. Stoga iskreno žalosti me kada primijetim da netko za svoj vjerski iskorak traži poput tome određene dokaze ili postavlja uvjet svoje vjere traganje za nekim autentičnim ili barem se tako čini znakovima po kojem bi eto mi povjerovali. Ne, brate i sestro, to je poprilično krivudav put, jer jako je teško razlučiti što je prava Božja objava od pretpostavke, zablude ili nečega što nas odvaja od Boga. Isus jako lijepo kaže da će u mnoga vremena dolaziti mnogi koji će govoriti ja sam ili vidio sam. Budite oprezni. To su Isusove riječi. Budite oprezni. Jer neću baš u svakom takvom svjedočenju ja biti prisutan. I neće razlog takvih svjedočenja uvijek biti vjera, nego interes. Po čemu se pokazuje Krist kao kralj svega stvorenoga? Mi možemo, promatrajući Isusov život, onako ljudski gledano, uzeti trenutak Isusovog zemaljskog života koji bi nam za današnju svetkovinu daleko bolje odgovarao. A to je trenutak Kristovog preobraženja na Taboru, kada se pred trojicom učenika pokazao u svojoj slavi, njemu s desna Mojsije, s lijeva Ilija. Dvojica velikana židovskog naroda. Dvojica velikana koji su i nama, kršćanima, jako bitni. No Isus svoju veličinu pokazuje još više na Golgoti, gdje se ljudski gledano smatra gubitnikom, ljudski gledano smatra izgubljenom situacijom i njemu s desna i s lijeva nisu velikani, nego su razbojnici. Upravo ta gesta, brate i sestro, pokazuje Božju nakanu da je Bog zbog nas spreman otići toliko nisko, toliko duboko, da bi se nama približio, da bi nas zagrlio, da bi nas podegao, da bi nas ohrabrio. Isusovo uskrsnuće se pokazuje da je On sišao nad pakao, da je i tu pokušavao izvući duše koje se traže. I taj isti Isus Krist, u kojega barem načelno vjerujemo, a nekad i u praksi, i kod nas se trudi. I nama pristupa, ali pristupa na svoj svojstven način. Pristupa na način u kojem se ne nameće, u kojem nije naporan, u kojem nije sileđija, nego dolazi i čeka naše obraćenje.
Isusovu jednostavnost je najbolje shvatila njegova majka, blažna djevica Marija, koja je, stajući pod križem, slijedila primjer svoga sina. On koji iz križa moli za svoje progonitelje, ona slijedi primjerom molitve. On koji iz križa oprašta svojim progoniteljima, ona slijedi primjerom opraštanja. I nije čudno da u nizu lijepih naziva koje krasi našu nebesku majku je i Gospa zdravlja. Kad čovjek u teškim poteškoćama, kada se toliko toga skupi protiv nas, ostaje sabran, ostaje miran, ostaje jednostavan. U njegovom srcu nema zloče, u njegovom srcu nema osvete, u njegovom srcu nema psovke. Onda u srcu čovječijem, Božjim dijelom i zagovorom naše nebeske majke, ostaje zdravlje, duše koja potiče zdravlje tijela, koje će se nositi sa mnogim zdravstvenim poteškoćama, jer će duh ostati zdrav. Tijelo, moramo biti svjesni, je podložno zakonima biologije, anatomije. Mi koliko god živimo u određenoj nadi da ćemo poživjeti dugo, kvalitetno, istovremeno smo svjesni da način života, ali istovremeno i biološki procesi dovode do toga da tijelo malaksa, oboli, nestaje. To je stvarnost. Ali stvarnosti koja je poprilično teška, prkosi zdrav duh, zdrava duša, zdrav odnos s kojim poteškoća gubi svoj opterećavajući element. Gubi ono što stvara nemir. Krist kralj svega stvorenoga želi, brate i sestro, naš osmijeh, našu radost, našu postojanost, kako bi istinski i mi danas u tom nizu mnogih prenosili u ovom bitnom trenutku istinu da je naš Bog živ, da je naš Bog uz nas i da naš Bog potiče toliko dobra i zdravlja i dobra i mira i dobra koje je nama prvenstveno potrebno, ali onda i ljudima oko nas. A sve to zagovorom naše nebeske majke, Gospe zdravlja. I kada se na takav način zaustavimo i koristimo te blagodati koje nam crkva u pouci daje, onda ćemo moći shvatiti da život kojega živimo može imati bolju kvalitetu, bolju mogućnost. Ako ga otvoreno i jednostavno živimo, ako ga živimo u takvom obliku po kojem niti ćemo opterećavati sebe, niti druge. I koliko god puta pomišljali da problem nije u nama, nego u drugima koji nas izazivaju, svojim mirom ćemo drugima dati poruku da se isplati živjeti drugačije, da se isplati živjeti jednostavnije, da se isplati živjeti pobožnije. Lijepo je da imamo mnoge pobožnosti. Lijepo je da imamo i krunice i molitve raznim svecima i mnoge oblike duhovnosti i pobožnosti. Ali moramo uvijek pred očima imati jednu bitnu pouku, a to je da to nije samo radi toga, eto, izvršit ćemo nešto. Još manje je to da bi s tim dobili od Boga neku posebnu milost koju, eto, Bog neće dati ako se mi ne pomolimo. Nego da je to prvenstveno da bi ono što molimo mogli životom ostvariti. A Bog će se u tome potruditi. Trudi se, čini.
molitvom i raznim pobožnostima mi u biti ne izazivamo Boga da nam pomogne, nego bolje progledamo i vidimo u čemu nam Bog već pomaže, već djeluje, već čini toliko stvari koje su nam inače nevidljive iz jednostavnog razloga što nam se život u raznim ružnim navikama pretvara u niz interesa. Pa tko na kraju bude zadovoljan ili oštećen, to je pitanje. Bog se trudi, brate i sestre, oko nas. Bog i danas na različite načine pokušava nastaniti mir u našem srcu. I zato treba suradnike. Nemojte se nikad zaustaviti na pohvali ljudi koji su vas zatekli, iznenadili, razvedrili. To nikako nije situacija koju ćete zaključiti pohvalom, govoreći dobar si, dobra si, bravo, odlično. Ne. Nego prvenstveno iz takvih situacija učimo, ako smo primijetili dobrotu bližnjega, naučimo dvije bitne stvari, barem dvije bitne stvari. A to je Bogu zahvaliti i od tih dobrih stvari se naučiti i to nastaviti raditi. Jer ako su nas neki ljudi koje ćemo nazvati da su od Boga poslani, zadužiti dobrim stvarima, i osjećamo korist od tih susreta, ukoliko će više se osjećati korisnost kada mi takve susrete nastavimo. Kada mi takve radosti upotpunimo i kada mi svjesni mnogih svojih slabosti na njima počnemo raditi i pretvorimo ih u prednosti, u kojem će se pokazati i dobrota naše duše. Jer kako god pomišljali da netko ili mi nismo dobri, Bog puno bolje zna i moju i tvoju dobrotu, i moj i tvoj propust, koji često toj dobroti ne da prostora. Vrijednost jednog kršćanina je upravo u spremnosti na promjenu, na bolje. A tu će prvenstveno Bog biti radostan, a blažena Djevica Marija presretna. Vrijednost ovog današnjeg evanđelskog odlomka se pokazuje ne u neprestanom provociranju: ako si Krist, spasi sebe. Onda je jedan malo bio mudriji i pametniji pa je rekao: ako si Krist, spasi i sebe i nas, jer je i njemu gorlo pod nogama. Vrijednost se očitovala u svjedočanstvu desnog razbojnika koji je, prekoravajući svog bližnjega, ispovjedio svoje slabosti, a onda izrazio nadu: Gospodine, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljestvo. A Isus mu govori, a li govori i nama, ako smo na tragu tog desnog razbojnika: zaista ti kažem, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Bog nam ne samo priprema raj gdje god on bio, nego želi s nama stvoriti ovdje gdje jesmo sada, raj na zemlji. Amen.